15. listopada 1992. iz Pleternice je posljednji put poletio zrakoplov koji je u Zagreb prevozio teške ranjenike iz Bosanske Posavine. Ondje je još u ožujku 1992. napadom na Bosanski Brod počela velikosrpska agresija. S obzirom na to da je i Slavonski Brod bio izložen neprestanim razaranjima, brodski je sanitet djelovao u nemogućim uvjetima, zbog čega se najteže ranjenike prebacivalo u Zagreb. Brzina transporta bila je znatno umanjena jer je zbog okupacije autoceste kod Okučana cestovni prijevoz tekao Podravskom magistralom. Pilot Miroslav Alaber predložio je pukovniku Tomislavu Begoviću iz operativne zone Osijek da se iskoriste potencijali zrakoplovne staze za tretiranje usjeva na Ivanin dvoru, kom se desetljećima koristio poljoprivredni kombinat Kutjevo. Inicijativa je prihvaćena pa je glavni stožer iznova mobilizirao dio pripadnika samostalnog zrakoplovnog voda Osijek, odnosno početkom rujna 1992. ustrojio aviosanitetski vod, oslonjen na 123. Požešku brigadu. Pripadnici voda još prije su izradili prilagođena postolja, nosila ležajeve za 6 ranjenika koliko ih se moglo prevesti po jednom letu. Izgrađena je pričuvna pista Dolovi u području Dilj Gore, koja je prirodno štitila zrakoplove. Nakon što bi bio javljen broj ranjenika koji dolaze u Pleternicu, u Dolovima bi zagrijali zrakoplove i za 15 minuta sletjeli na stazu Ivanin dvor, te uzletjeli prema Zagrebu. Ranjenike bi već za oko sat vremena od poljetanja na Plesu čekala sanitetska vozila. Na taj način zbrinuto je oko 100 teških ranjenika. Zračni most, što su ga uspostavili hrabri pripadnici sanitetskog voda, koji su nakon pada Bosanskog Broda premješteni u Cernu kod Županje, nepoznata je epizoda Domovinskog rata.